Dobro jutro svima. Jeste li budni? Dobro ste spavali? Samo neki odgovaraju. nadamo se. Jeste li sretni da smo tu? To je najvažnije. Hoćemo li malo pjevat, plesat? Ako želite, možete i se dignuti. Isus, Isus, Isus u jutro, Isus u podne, Isus, Isus, kada se spušta noć, ljubi ga, ljubi ga, ljubi ga u jutro, ljubi ga u podne. Spušta noć, moli ga u jutro, moli ga u podne, moli ga, kada se spušta noć, slavi ga. Svi slavimo Gospodina, svi slavimo Gospodina. I nema Boga kao što si ti. Svi slavimo Gospodina.
Pozdrav svima. Da vam se samo kratko vezam za COVID potvrde. Ispitali smo, ipak će trebati COVID potvrde pri povratku. Molim, ili hoćete se prijaviti, najbolje da se sad prijavite odmah tu kod na naš infopult kome treba COVID potvrda. Ne sad, nego u pauzi normalno. Evo, toliko od mene, a sad pozivam fra Antu Vučkovića da nam se pridruži. Počet ćemo dan tako da ćemo u svijesti doći blizu Bogu, ćemo ga pustiti u svoje srce, u svoju nutrinu, da ćemo biti svjesni da smo u njegovoj blizini. On je nevidljiv, ali je prisutan. On naliči zraku kojeg dišemo, a na kojeg ne mislimo. Živimo od njega, udišemo ga, ovisimo o njemu, rijetko kad nam padne na pamet. To je dobra slika za Boga. Razliku opazimo kad nam ponestane zraka. Bilo da ga nema, bilo da smo bolesni pa ga ne možemo primiti u sebe. I tako je s Bogom, opažimo razliku u svojem životu kad nam ponestane njegove snage. Bilo da se zatvorimo za njega, bilo da ga nema zbog nekog razloga. Bog nam je potreban za puno toga, ali kad je riječ o najtežim stvarima, onda je najpotrebniji. Jedna od najtežih stvari u ljudskom životu je izići na kraj sa povredama, ranama, nepravdom, podnesenim nasiljem, zato što to do duše ponekad traje kratko, ali ako i prestane izvansko nasilje, u nama ostaje živjeti u našim mislima, u povrijeđenim emocijama, u nerazriješenim odnosima. I na nama možemo opaziti kako kad pustimo Bogu, sve postane drugčije. Danas ćemo se susresti sa pitanjem oprosta. Naš cilj je da naučimo kako ispustiti, kako oprostiti. Naš cilj je isti kao što smo jučer spominjali, da budemo slobodni. Jer nakon što me netko povrijedi, sve dok ne ispustim to i sebe, dok ne oprostim, zarobljen sam, nisam slobodan. Sa mnom upravlja povreda, rana, neprijatelj. Mi hoćemo biti slobodni.
Zato ćemo danas otići u školu. Najbolju školu za praštanje. Otići ćemo na Golgotu. I tamo učiti. Ali Golgota nije samo mjesto na kojem mi možemo učiti praštati. Na istodobno mjesto na kojem dobijemo snagu za praštanje. Pa bi na početku bilo mudro ako bi mogli u sebi stvoriti otvorenost za susret s raspetim. Ako bismo barem priznali da on zna više od nas, da on može više nego možemo mi. To bi bilo veliko. Još veće bi bilo ako bismo iznutra bili spremni da on upravlja našim povredama umjesto nas, kogu smo mu dali vlast nad vlastitim životom. To je teško, ali to je veliko, to je krupno i to je iscijeljujuće. Razlog za to može biti posve jednostavan. Ako ja do sad nisam uspio oprostiti, mogu biti siguran koliko ja mogu, koliko je u mojoj moći. Ako do sad nisam uspio, vjerojatno neću, ni od sad. To je dobar razlog da pustim njemu. Možda on može u moje ime, sa mnom, za mene. I možda je ovo mjesto jedinca to i po tome što ljudi sa svih strana svijeta na ovom mjestu uspijevaju pustiti Bogu, da ih odvoji od podnesenih muka. Gospodine Isuse, mi te molimo da nas blagosloviš, da ova svježina jutra i svježina našeg uma i srca sa nas bude dobra prigoda da te otvorimo vrata svojega srca. Mi želimo doći k tebi na Golgotu i učiti od tebe. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Evo, ja ću vam najprije pročitati kratki tekst iz Lukina Evanđelja, koji je jedan od, kako da kažem, genijalnijih tekstova u svojem jednostavnom opisu. Luka nije nikakav pisac koji govori velikim, dubokim riječima ili emocijama. On je gotovo kao liječnik koji jednostavno opisuje što se događa. I to je za nas veliko i važno. Za one koji hoće pratiti u svojim tekstovima, to je Luka 23, 33 do 49. Tekst glasi ovako. Kada dođeše na mjesto zvano Lubanja, ondje razapeše njega i te zločince, jednoga s desna, drugoga s lijeva. A Isus je govorio, oče, oprosti im, ne znaju što čine. I razdijeliše među se haljine njegove, baciši kocke. Stajao je ondje narod i promatrao, a podrugivali se i glavari govoreći, druge je spasio, neka spasi sam sebe, ako je on Krist, Božji izabranik. Izrugivali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga octom, govoreći, ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. A bijaše i natpis ponad njega, ovo je kralj židovski. Jedan ga je od obješenih zločinaca pogrđivao, nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše, zar se ne bojiš Boga ni ti koji si pod istom osudom, ali mi po pravdi jer primamo što smo djelima zaslužili,
A on ništa opako ne učini. Onda reče, Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će mu, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Bijaše već oko 6 ure, kad nasta tama po svoj zemlji, sve do ure 9, jer sunce pomrča, a hramska se zavjesa razdrije po sredini. I povika Isus iza glasa, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. To rekavši, izdahnu. Kad satnik vidje što se zbiva, stane slaviti Boga. Zbilja čovjek ovaj bijaše pravednik. I kad je sav svijet koji se zgrnuo na taj prizor vidio što se zbiva, vraćao se bijući se u prsa. Stajah u podalje i gledah u to svi znanci njegovi i žene koje su za njim išle iz Galileje. Evo, to je taj tekst kojega smo mi naravno svi čuli, kojega znamo i on nam nije nepoznat. Ono što nam nije baš blisko, to je da ovaj tekst uzmemo u cjelini, da se zadržimo duže na njemu. Mi inače nismo baš u stanju duže vremena zadržati se na nekom tekstu i onda naše znanje ostane na površini. Kad ja kažem duže zadržati se, mislim na nešto vrlo jednostavno i prilično zahtjevno, a to znači pustiti da tekst kaže to što on ima u sebi i pustiti da on uđe u moj život. To otprilike naliči nekom koncentratu kojega mi ne možemo uzimati samog kao hranu, jer bismo se otrovali, ne bismo to podnijeli, pa on treba vodu, primjerice, da se razvodni, rastopi, da bi to bilo jestivo. Tako i ovi tekstovi trebaju vrijeme i pozornost da bi za nas postali ljekoviti tekstovi. Ja mogu odmah izravno kazati da rečenica zbog koje ovaj tekst uzimamo je glasi jednostavno, Oče, oprosti im, ne znaju što čine. To zvuči vrlo razumljivo, jednostavno, Oče, oprosti im, ne znaju što čine, ali tu rečenicu ćemo razumjeti tek kad vidimo gdje je ona smještena, kad vidimo cijeli ovaj kontekst. I njoj se treba približiti malo pomalo zato što je to škola praštanja. Ja bih to htio zbog toga što nadam se kad prođemo dobro kroz ovaj tekst, rečenica će biti puno jasnija i ona će biti, da tako kažem, lijek koji ja mogu uzimati za sebe i za svoju muku. Jer kad mi je jasno o čemu se radi, ona postane svjetlo iznutra. Pa bi evo cijela priča koja nas čeka ovo jutro vodila k tom da otkrijemo što znači Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Luka počinje s tim da kaže da su odveli Isusa sa još drugom dvojicom na mjesto zvano Lubanja. Lubanja i Golgota, to je ime za mjesto gdje je Isus bio razapet, kažu da postoje dva razloga zašto se to mjesto zove Lubanja. Oni koji su bili u Izraelu znaju da je to mjesto danas Bazilika Uskrsnuća i da je ono unutar zidina grada. Taj grad i zidine su se promijenile tijekom stoljeća, inače je to bilo pored zidina grada i to nije neko brdo kao što bi nam moglo ostati u svijesti u odnosu na križevac koji smo mi juče išli, moleći križni put. Križni put nije tako izgledao. Dakle, Isus nije penjao se na neko brdo nalik križevcu pa bio gore razapet, nego na jednoj malo uzvišici do zidina grada. Dakle, ona je, čini se, imala lik iz daleka ljudske lubanje, pa onda bi zato dobila ime Lubanja, ali možda vjerojatnije zbog toga što su tamo ljudi ubijani i onda su tu, budući da je bio kamenolom prije toga, te ubijene jednostavno bacili dole i oni bi tu istrunuli, kasnije bi ih pokrivali, pa je to bilo mjesto lubanja, mjesto gdje su bile lubanje. Dakle, to su neki mogući razlozi po kojima bi se ovo mjesto zvalo Lubanja. I Luka kaže posve jednostavno, ondje razapeše njega i te zločince. Jednoga s desna, drugoga s lijeva. Dakle, precizno, Isus je u sredini, jedan je s desna, drugi s lijeva, točka. Nemamo imena te dvojice,
tradicija će kasnije dati imena Dižma i Gižma. To nije ni Lukino, ni biblijski, ali to je iz tradicije došlo. Kao što je tradicija da je jedan s desne, drugi s lijeve, s desne dobri, s lijeve loši. Ali mi čitamo samo što nam Luka kaže. Jedan s desne, drugi s lijeve. I Luka kaže bila su tri križa. To je neobično. Zato što smo mi navikli kroz stoljeća da imamo jedan križ. I kad god dođemo u neku kapelu, u neku crkvu, križ je jedan. U našim kućama visi jedan križ. To je vrlo fragmentarno, zato što na Golgoti bilo više križeva. U Isusovom, u trenutku kad je Isus razapet, bilo ih je tri. Dakle, na Golgoti ima više križeva. To za nas znači nije Isus jedini razapet na križ, nije on jedini podnio tu muku. To je cijela serija, cijeli niz ljudi koje su Rimljani ubijali na takav način. Rimljani su smislili ovako groznu smrt iz više razloga. Jedan je bio politički, dakle, zato što je smaknuće bilo javno, pa je onda ovako smaknuće zapravo bila neka vrsta javne lekcije, opomene podređenom narodu gdje su Rimljani vladali, kao neka vrsta javne prijetnje, ukoliko ne budete poštivali rimske zakone, evo ovako ćete završiti. I mi znamo da je sve do nedavno, do konca 17. početka 18. stoljeća, da su se javno vršile egzekucije, mučenja, ubijanja ljudi i da je to djelovalo izrazito dvojako. Najprije bilo privlačno i jezovito. Ljudi su se masovno skupljali na javne egzekucije jer su htjeli vidjeti kako se nekog ubija, to djeluje vrlo dramatično i nakon toga bi se sa strahom i jezom vraćali kući i naravno pazili da im se ne dogodi nešto slično po čemu bi sami morali podnijeti ovakvu muku. Drugi razlog je bio zato što su Rimljani htjeli strogo kazniti neke čine. I onda su smislili ovakvu vrstu ubijanja tako da ljude ne ubiju odmah, nego da iz njih izvlače patnju i bol. Dakle, oni su imali umijeće, bili su majstori kako ljude mučiti na križu, a da ne umru odmah, nego da im produže patnju, da to traje satima. Jer bi onda publika koja bi se uvijek skupljala imala jezovitiji prizor i to bi trajalo duže. Još jedan razlog koji nam je važan kad pogledamo na Golgotu, osim tri križa, za razliku od naših susreta sa križevima, je da Golgota nije u tišini. Kad mi dođemo u neku crkvu, u neku kapelu, imamo križ, mi redovito uđemo u tišinu i možemo ući u molitvu. Nama je to meditativni prostor, mi pred križem možemo moliti. Golgota je mjesto buke. Golgota je mjesto psovke. Na Golgoti nema tišine, nema mira, sve je nervozno. Tamo se čuju udarci čekića, tamo se čuju ljudski krikovi, tamo se čuju psovke, povike, proklinjanja. Dakle, to je mjesto gdje akustično je jezovito biti. Nije lako slušati ljude koje se fizički muči. Njihovi krikovi su morali biti grozni i to je moralo ulaziti u ljudsku nutrinu. I naravno vika Latina, vojnika, psovka, obješenih, preklinjanje da ih se, ne znam, ubije, da im se dokrajče muke itd. U takvoj situaciji, u tom okruženju, kaže Isus, Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Ni prije, ni nakon toga nema ni jedne riječi o tom što bi ta rečenica znala, niti kako netko reagira na nju. Dakle, nitko ništa ne reagira. Ono što je nama najvažnije, kad Isus tu rečenicu izrekne, ona nama zvuči kao molitva, i to jest molitva, apsolutno ništa se ne mijenja. Sve ostaje isto, drugim riječima, ritam, buka, nasilje traje i ne prestaje. To je prva važna napomena za pitanje oprosta.
molitva za oproštenje ne mijenja svijet izvana. Dakle, ja sam susreo puno ljudi koji su nekom trenutku pomislili, dobro, ajde, ja ću se sad pomoliti za oproštenje, pa će se taj koji me vrijeđa promijeniti. Neće. Ne znam, jednostavniji odgovor. Češće se dogodi da stvari budu još gore. Susreo sam puno ljudi koji kažu što ja više molim za oproštenje onoj kozi, ona je još gora. I to je pravilo. To je pravilo. Dakle, jedna važna stvar je da razumijemo da se oprost ne odnosi na drugoga, na onoga koji nanosi patnju. Na ove ovdje koji čine, a ne znaju što čine, kaže ova molitva. To je za nas važno, zato što će nam to pomoći da otkrijemo, a na što se onda odnosi molitva oproštenja, a što se onda mijenja. I to će nam ovaj tekst pokazati, on će nas to naučiti. Kad Isus kaže, oče, oprosti im, ne znaju što čine, on kaže nešto što nitko drugi ne kaže. Nitko drugi koji je razapet, ni ova dvojica, ni drugi, ne kažu tako. Dakle, on umire sa jednom reakcijom koja je drugčija nego li što je inače reakcija obješenih. Nama nije teško zamisliti kako ljudi reagiraju kad su obješeni. Oni reagiraju tako da proklinju, da mole za oproštenje, vjerojatno prijete vojnicima da će im se osvetiti ako im ne skrate muke. Oni kriče. Isus se ponaša drugčije. To je za nas velika uputa koja može otprilike se ovako sažeti. Izvanjska patnja, izvanjska muka može biti ista. Ljudska reakcija nije ista. Različiti ljudi različito reagiraju na istu patnju. Različiti ljudi drugčije reagiraju na istu, naoko istu muku. Stoga Isusova reakcija pokazuje da to kakav sam ja iznutra, kakav sam ja karakter, da se vidi u mojim reakcijama. I još jedna stvar, to je da nas ekstremne, krajnje reakcije natjeraju da reagiramo onako kakvi smo. Ovdje na križu više nema glume. Nitko sad ne može glumiti nekog blagog čovjeka ako nije blag. Nitko ne može glumiti da mu je dobro ako mu je teško. Dakle, tu se križ na neki način izbaci to što jesmo. Jer je blizina smrti takva da i blizina smrti ne dopušta glumu. Kad netko umire, nema više glume, nema više pretvaranja. To je krajnja životna situacija. Ona iz nas izvuče to što jesmo i to se pokaže. To znači da ono kako Isus reagira u ovom trenutku pokazuje kakav je on iznutra. To je za nas vrlo važan moment da nije riječ o nekom, o nekoj glumi, o nečemu što ne bi bilo povezano s njime, nego da je to točno ono što on jest. Pa nam to može pokazati ono što on jest. Vi znate da je Isus i otišao na križ, da su ga razapeli upravo oko tog pitanja tko ti jesi i kakav ti to jesi. I da mu nisu vjerovali na riječi, da im je Isus govorio pa gledajte djela, pa vjerujte djelima. Sad će se pokazati ne samo riječima i djelima, nego i tijelom i svim što jest, navani kakav on to jest. Dakle, nama je križ mjesto istine o tome tko on jest. Tko je taj raspeti u sredini. Još jedna stvar na početku nam je važna, a to je da će reakcije prisutnih ljudi biti vezane samo uz Isusa, ne uz ovu drugu dvojicu. To će nam biti vrlo značajno, budući da onda i reakcije prisutnih pokazuju da je njima stalo samo do ovog u sredini, da su im ovi drugi manje važni. Te reakcije izvana su vrlo zanimljive i Luka ih opisuje jednostavno, oni u sebi skrivaju jednu cijelu dramu. Dakle, Luka kaže ovako. Stajao je ondje narod i promatrao.
a podrugivali se i glavari govoreći. Prvo što Isus Luka kaže da je narod tamo i narod promatra, točka. Dakle, narod je došao na smaknuće, stoji i gleda. Ali Luki je važno da mi opazimo da su oni tu, prisutni su. To će se kasnije pokazati važnim. Luka neće ništa do kraja ovog teksta reći o tom narodu što je promatrao, samo da budemo svjesni da su tu. To znači, oni su neka vrsta svjedoka, ali oni su publika. Oni su promatrači. Oni su oni koji nisu neznačajni u svojoj jednostavnoj prisutnosti. Glavari, misli se na svećeničke i narodne glavare, jedna i druge, kažu, govorili su, druge je spasio, neka spasi sam sebe ako je on Krist Božji izabranik. Dakle, Luka nam kaže da se one podruguju. Ovo je rečenica izrugivanja. Mi kad slušamo ovu rečenicu, onda opazamo jedan neobičan način izrugivanja. Oni kažu, druge je spasio, neka spasi sam sebe ako je on Krist Božji izabranik. Prvo što u izrugivanju kažu je istina koju oni ne mogu prešutjeti. To je jako zanimljivo da ovi koji su ga doveli do križa, kad mu se hoće izrugati, ne mogu, a da ne kažu istinu. A istina je jednostavna, druge je spasio. Jako je zanimljivo da glavari, vjerojatno nesvjesno i nehotice, priznaju da je Isus spašavao druge. Njihova poruka ide dalje i kaže, neka spasi sam sebe. Drugim riječima, druge je spasio, ako je tako moćan, neka spasi samog sebe. I oni kažu razlog, ako je on Krist Božji izabranik. Dakle, svađa oko tog je i bila, i to je bio krupni razlog da ga oni predaju Pilatu, da ga osudi na razapinjanje. Jesi li ti sin Boži, jesi li ti Mesija, jesi li ti Krist, jesi li ti taj izabrani? I sad kažu, hajde spasi sam sebe ako si Mesija. I ovdje se događa poruga koja mijenja njihovo vrlo precizno znanje o Mesiji. I to je Luka to tako sjajno opisao. Dakle, glavari svećenički znaju točno tko je Mesija, kakav treba biti, zašto Mesija dolazi. Mesija dolazi spasiti druge. Njegovo poslanje je spasenje izabranog naroda. Ali oni u svojoj poruzi kažu, ako si Mesija, spasi samog sebe. Genijalnost ovog teksta je u tome da će Isus doista upravo u ovom činu umiranja na križu spasiti druge, a ne samog sebe. I da oni koji to znaju preokreću teološku ideju mesijanstva u njezinu suprotnost. Tako da imamo porugu koja je sastavljena od pola istine, to je da Isus spašavao druge, od pola laži, a to je da moram reći da Mesija mora spasiti samog sebe. A poruga, u čemu je poruga? Poruga je u tome da izruguju njegovo poslanje, to što on kaže sin sam Boži, to što on kaže Mesija sam. Dakle, ovdje je poruga zgusnuta i može se razumjeti samo ako razumijemo sadržaj teološki, ako razumijemo čemu Mesija, ako razumijemo tko je taj očekivani, koje je njegovo poslanje. Ali ono što još treba razumjeti od poruge je forma, izvanjska forma jezika. Ona je vrlo značajna jer će se pokazati razlike u drugim formama. U tome je da glavari kažu druge je spasio, neka spasi sam sebe ako je on Krist Božji izabranik. I mi se pitamo kome oni to kažu. One ne kažu njemu, druge si spasio. Ne kažu mu, spasi sam sebe. Ne, one ne govore s Isusom. Kome oni govore?
Ali govore prisutnom narodu. Dakle, oni hoće da narod čuje to što oni govore o njemu. To je poruga. Jer porugom oni pokazuju, mi s tobom ne razgovaramo, ti si nama nevažan, ti nisi naš sugovornik, mi nemamo kontakta s tobom, ti si osuđen, ti si proklet, ali kome govore? Govore narodu. Razlog zašto govore narodu je krupan. Zato što je njima narod važan. Zato što su oni prije nego su ga osudili rekli, ako ga pustimo, izgubit ćemo narod. Zato što se oni, govoreći narodu, bore za narod. Jer su svjesni da su izgubili narod. Jer je iz toga došao bijes. To nam je jasno iz onoga što se dogodilo ranije. Ja ću to pojednostavniti. To različita evanđelja različito opisuju, ali vrlo precizno. Kažu, Isus bi došao s kraja zemlje, iz Judeje, došao bi u središte, u Jeruzalem, u hram. Hram ima veliki plato. Došao bi u hram i poučavao. I što se dogodilo? Svi k njemu. Svi slušaju njega. A glavari? Nevažni. Niko njih ne sluša. On dođe tamo neki seoski s kraja zemlje, govori i cijelu pozornost naroda privuče k sebi. I ovi stoje sa strane i postanu bijesni, izmučeni. Tu se događa nešto vrlo krupnoga, što nije jednostavno vidjeti, ali je lako razumjeti. Dakle, oni su se osjećali zakinuto. Osjećali su da su nešto izgubili. To što su izgubili, dobio je Isus. To će primjerice Pilat prepoznati. Kad su doveli Isusa Pilatu, Pilat je, kaže Marko evanđelist, u trenu znao da je Isus nevin i zašto su ga doveli. Pilat kaže, kaže Marko, Pilat je znao da su ga doveli iz zavisti. Mi se moramo pitati na čemu su oni zavidjeli Isusu. I mi otkrijemo u hramu, kad Isus govori i kad ga narod sluša, da su oni zavidjeli na tome što je narod poklonio njemu svoju pozornost. A pokloniti nekome pozornost znači dati nekome nešto najdragocijenije na kugli zemaljskoj, a to je moja pozornost na to što si ti, što ti radiš, što ti govoriš. Kad je Isus govorio, svi su ga, i to se ponavlja, to svi znaju, i to i neprijatelje i prijatelje znaju, svi su ga slušali i svi su visjeli o njegovoj riječi i nje, on je kad je govorio, to je bilo tako drukčije i ljudi se nisu mogli odvojiti od toga. Imate u Ivanovo izvještaju jedan tekst u kojem su glavare svećenički nakon toga što su bili izluđeni više tim njegovim nastupima i poučavanjima na platou u hramu, poslali stražare da ga uhvate. I dogodilo se nešto neobično, oni su došli i on je govorio, oni su stali i slušali. I kad je on završio, vratili se neobavljena posla glavarima i kažu, kako ga niste doveli? Znate njihov odgovor? Nikada nitko nije tako govorio. I ovi su bili razjareni. Pa jeste vi ludi? Kako vas je zaveo? Dakle, oni su morali naći razloga da tumače kako to svi ljudi budu poneseni njegovim jezikom. To je taj narod. Oni su ga, kaže Ivan, smatrali neodgojenom masom, prokletom masom. Ništa ne znaju. Gledajte, govore svojim stražarima, kako nas nije zaveo, nikoga od nas glavara, a ta masa prokleta, slušaju njega. To je jako zanimljivo. Ti ljudi su žudjeli za pozornošću te mase, ali ih nisu voljeli. Oni su htjeli da im se narod klanja, da ih priznaje, da im bude pozoran, da ih sluša, ali nisu voljeli narod. Mislili su da je to proklet narod. To naliči na ljude koji hoće dobiti glasove od mase, ali smatraju, ta masa to ništa ne zna, ali hoće njihove glasove.
Hoće ono najbolje od njih, hoće njihovu pozornost, ali ih smatraju prokletima. I tu razlika između Isusa i glavara svećeničkih je velika. Nije taj narod bio učeniji kad je slušao Isusa, ali on je imao načina da ih pouči, a ovi veliki svećenički glavari koji su imali znanje nisu ga znali poučiti. To je narod koji je patio, a on je imao sposobnost umanjiti im patnju, naučiti ih opraštati, iscijeliti ih, osloboditi ih. A oni koji su imali znanje objavljene riječi, ništa od toga nisu mogli. I onda su smatrali, Isus je nama konkurencija, ukrao nam je narod, oteo pozornost i sad smo mi tu nigdje. I onda na Golgoti hoće dobiti narod za sebe, hoće isprovocirati porugu, ne bi li se i narod izrugao s njim, računajući ako se oni izrugaju s njim, mi smo dobili narod. Neće to dobiti. Narod je stajao i promatrao. To je čudo kako Luka opisuje da narod nije reagirao na ovaj njihov bijes, na ovu porugu. Ovo su razlozi koji nam tumače nešto vrlo nehumano. A to je da netko tko je razapet na križ, da promatraš njegovu muku, kako se može izrugivati s njime još? To nije ljudski. Ako si sad dobio sud i ako si ga osudio, čak i ako ga uopće ne voliš, pa nešto neljudskoga je ako se još hoću i izrugati s njime. Ali mi znamo koliko je tu duboko od njih pogodilo kad su imali potrebu izrugivati se i htjeli da narod prihvati njihovu porugu. Bili su jako pogođeni tim da je Isus činio, govorio kao Mesija. To ih je jako pogodilo jer je to obezvrijedilo njihovo znanje i njihov status pred narodom. I zato njihova poruga prvenstveno hoće ne dobiti narod za sebe, nego dobiti narod protiv njega. To je zavist. Zavist nikad ne traži dobro. Zavist traži zlo. Zavist hoće da Isus izgubi pozornost koju je dobio od naroda. Njihov temeljni cilj je, kad bi on tu pozornost izgubio, nama bi bilo sjajno. To je zavist, čiji cilj uvijek je negativan, loš. To je za nas test. Mi nekada svi padnemo u napast da svoju zavist tumačimo kao pravo. Ali možemo uvijek testirati sebe ako je moj krajnji cilj da drugoga zadesi neko zlo, da drugi nešto izgubi, to nije pravo, to je zavist. Pravo je po svojoj naravi uvijek usmjereno na neko dobro, na zaštitu dobra. Zavist je usmjerena na zlo. Krajnji cilj je zlo. Zato Katolička crkva smatra zavist smrtnim grijehom, jer je krajnji cilj zlo. Iza zla se krije, sjećate se, smrt to je mamac. Smrt se krije iza takvih stvari. Dakle, glavari svećenički izruguju i ismijavaju Isusa pred promatračima koji su im važni i na taj način se zapravo žele osvetiti za taj osjećaj da su izgubili puno kad su gledali kako Isus dobiva pozornost u hramu. Kaže Luka dalje. Izrugivali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga octom, govoreći, ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. Vojnici imaju drukčiji jezik. Oni se izruguju izravno. I to je velika razlika. Oni nemaju nikakva problema komunicirati sa raspetim. Oni nemaju prethodnih rasprava. Oni se ne žele osvetiti Isusu. Oni vrše svoj posao. Njihov posao može biti uzrugivanje, može biti što god hoćete, ali iznutra oni nisu pogođeni Isusom, iznutra oni nisu povrijeđeni, oni nisu u zavisti. Njima nije stalo toliko da narod dobiju za sebe. Oni znaju da su oni gospodari i njih to ne tiče. I drugo, oni pokazuju da dijelom razumiju poruge glavara, ali dijelom ne razumiju. Oni nisu Židovi, njih ne zanima, oni ne znaju što znači Mesija. Njima je Mesija nešto kao neka vodeća uloga politička. Zato oni to prevode na politički jezik. Ako si kralj židovski, to njima razumljivo što znači kralj. Oni su ljudi koji razumiju ulogu kralja u jednom narodu, ulogu cara. I drugo, oni razumiju da je to napisao njihov prokurator,
Poncije Pilat na vrh križa, pa ga izruguju, ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. Preuzimaju porugu, dijelom, a dijelom je prevode na sebi razumljivi jezik i obraćaju se Isusu. Dakle, tu religioznu porugu pretvaraju u političku. Mi sad opažamo ovdje što je fenomen poruge, već je prilično jasno. Inače, svaka poruga ima u sebi fenomen ponavljanja i širenja. Neka poruga počne tako da netko nešto izrekne, pa onda drugi, treći, peti, osmi to ponavlja. Poruga je uvijek vezana uz širenje. Jedan put u nekom razredu neko kaže ti debela, a onda kroz vrijeme, za mjesec, dva dana, cijeli razred govori ona debela, a onda vjerojatno na koncu godine cijela škola i cijelo selo kaže ona debela. Dakle, to je fenomen poruge, poruga koja se širi. Ona dobiva neke nove elemente, može se mijenjati, ali u svojoj srži se širi. To se događa na Golgoti. Ta poruga je krenula odjednom i sad ima to širenje oko sebe. I to širenje ide najprije preko rimskih vojnika koji se izruguju s Isusom u smislu da prihvaćaju tu porugu, tako da buka poruga postaje glasnija i sve veća. I Luka nam onda porugu još pojačava i kaže da je bio natpis iznad njega, ovo je kralj židovski. To je natpis kojega je dao staviti Pilat. Pilat nije prisutan na Golgoti, Pilat nije išao gledati egzekucije, nije nazočan na mjestu događaja, ali Pilat je uključen u porugu, samo njegova poruga je drukčija. Nijansa njegove poruge je skroz drukčija i to je jedan dio fenomena poruge. Poruga koju ja započnem, u kojoj sudjelujem, jednim dijelom se uvijek meni vrati natrag. Pilat je dao napisati natpis, ovo je kralj židovski. Kad budete slušali sad u petak Ivanovo evanđelje, tamo će vam reći Ivan da su se židovi pobunili, rekli nemoj to pisat, nije on naš kralj. Čak su priznali da im je car rimski jedini car, nije on naš kralj, nego ti ako hoćeš pisat, napiši, on je za sebe tvrdio kralj sam židovski. A Pilat kaže ne, što sam napisao, napisao sam iz jednog važnog razloga. Pilat je ovom porugom narugao se glavarima koji se izruguju s Isusom. Gledajte kako poruga kruži. Zašto se Pilat narugao glavarima? Zašto imao potrebu narugati im se? Ama zato što je on bio ponižen, što su ga ponizili, zato što je on znao da je Isus nevin, što ga je htio osloboditi jedan, dva, tri puta, što se nastoje, nije uspio. Nije, toliki pritisak je bio, politički i društveni pritisak na Pilata je bio toliki, pa kad im ga je dao da se razapne, nastavio je natpis, sad kad ste me vi pritisnuli, sad kad ste vi ponizili mene, sad ću ja reći to je vaš kralj. Pa kad pogledate na njega da visi, da vam oči ubode to što stoji da je to vaš kralj. Nek vam bode oči. Da ne možete pogledat na njega, a da ne vidite istovremeno moje izrugivanje s vama. Pilat je to vrlo lukavo napravio i to je vjerojatno razlog zašto je buka na Golgoti bila sve veća, da to što vide ne vide, da bukom prekriju to što stoji očito, kralj židovski. Isus Nazarećanin, kralj židovski, INRI. Najčudesnije od svega je da je to točno, da je to istinito. Da je Pilat nehtijuć rekao da je Isus stvarno Mesija, da je on stvarno kralj, da je on stvarno i židovski kralj. I da je to istina do te mjere da će konac vremena biti takav kad će židovi reći ti si naš kralj, kad će on to priznati. To je rezervirano za kraj vremena. To je čudesno. Pilat to nije mogao smisliti. Pilat nije nikakav teolog. To je toliko naravno iz ljudskih reakcija da se mi čudimo kako je to sve posloženo, kako svi koji reagiraju pokazuju dubinu i istinitost događaja protiv svoje volje. U tom je genijalnost ovog teksta. To je čudesno.
Dakle, Pilatova poruga je usklađena sa svom porugom i istovremeno drugčija. Luka opisuje širenje poruge dalje i kaže da ga je jedan od obješenih, ne kaže on koji, jedan od obješenih zločinaca pogrđivao: nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. Sad je nama upitno, pa dobro, ako se izruguju glavare i vojnici, oni nisu izravno pogođeni, ako se izruguje Pilat, ali zašto netko tko je u istoj situaciji, tko je fizički u istoj boli, ista bol fizička je tom raspetom razbojniku Isusov, kako to da nisu solidarni razapeti jedan s drugim? Kako to da je ovaj jedan razapeti solidaran sa porugama upućenim Isusu, a ne s njim samim? Kako to onda on ponavlja isto: nisi li ti Krist, spasi sebe i nas? Dakle, on ponavlja poruge glavara i vojnika i u njemu mi osjećamo nešto vrlo ljudskoga. To je zadnji način borbe da ne bude potpuno izbačen iz svijeta i iz društva. Dakle, križ je zamišljen kao kazna onima koje mi ne smatramo svojima, onima koji su dno društva, onima koji su prokleti. I oni koji su prokleti to osjećaju na sebi i hoće se zadnjim snagama spasiti od tog zadnjeg odbacivanja. Hoće imati minimalnu pripadnost jednoj grupi ljudi. I stoga računaju, ako on računa, ako se budem izrugivao kako se drugi izruguju, ja sam barem dio jedne ljudske grupe, nisam potpuno izbačen. I zato on ne govori u svoje ime, zato on govori u množini. Zato njega tu uopće nema, jer njegova potreba je da bude dio grupe. Dio grupe, to znači da ja preuzimam jezik grupe. Kad ja hoću biti dio grupe, onda ja govorim u ime grupe. To bude nesvjesno, to bude vrlo nesvjesno. Ja se sjećam kako je meni to postalo jednom svjesno. Bili smo kao studenti u Njemačkoj, učili jezik 2 mjeseca i onda smo nešto i naučili, pa smo mogli praviti ispit tako da razgovaramo. Da sam ja bio na ispitu, onda je taj učitelj njemačkog razgovarao sa mnom i pitao: dobro, kako vaš život izgleda, što vi misleći, kad kaže vaš misleći name, govoreći meni zi, govoreći meni vi, naravno, vrlo kulturno. Ali ja sam odgovarao mi ovo, mi ono. I nakon toga što sam ja odgovarao mi imam ovo, mi imam ono, kaže on: zašto vi govorite mi? Kao da mi je dao pljusku. Ja ne govorim u svoje ime, govorim u ime grupe. Ja sam se ja doista poistovjetio s grupom koja je tu bila i mi smo u grupi studirali. Ja sam tada govorio u ime grupe, zaboravljajući da razgovara čovjek sa mnom, a ne sa grupom. E, to se događa i ovdje. Kad netko hoće biti član grupe, on nesvjesno počinje govoriti u množini, govori u ime grupe. Kaže ovaj raspeti: nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. Nas dvojicu, evo, nas troje, spasi. I to je vrlo zanimljivo, jer njega tu nema. I on nije autentičan. On ne kaže ništa o sebi i sebe je sakrio u tu množinu. Onda duše moli Isusa za pomoć, ali ne moli u svoje ime. On moli u ime grupe. On se obraća Isusu, ali ne kao on, nego kao neko koji govori u ime grupe. I sad ste na neki način, sad smo zaokružili ovu buku od poruga. I sad, kako pogledate prostorno, onda vidite da poruga dolazi od ozdo, da poruga dolazi od ozgo, iznad Isusove glave je natpis s porugom, i da poruga dolazi sa strane. Dakle, gdje god se mi okrenemo, Isus je kao obavijen u neku kuglu od poruga. On je u središtu, a obavijen je tom bukom izrugivanja i poruga. I to je evo stanje u kojem je, kako da kažem, on u kojem je smješten
u tim zadnjim trenucima života. I sad se odjednom sve mijenja. Do sad je jezik kojega Luka opisuje bio provokativni, destruktivni, povredljivi jezik. Uvrede, poruge, odbijanja, ružna imena, to je do sada. Sad se događa jedna promjena. I to najprije promjena u jeziku. Promjena u jeziku počinje s jednim razbojnikom, drugim razbojnikom. Kaže Luka, drugi ovoga prekoravaše. Zar se ne bojiš Boga niti koji si pod istom osudom? Ali mi po pravdi jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Ovo je najneobičnija stvar koja se događa na Golgoti, jer se događa iz usta jednog razbojnika, čovjeka koji je sam kaže po pravdi kažnjen, koji je prepoznao moj križ, to je pravda koju sam ja zaslužio. Ja bolje nisam zaslužio. Ali taj čovjek istovremeno vidi razliku između svoga križa i Isusova križa u tome da je on po pravdi razapet, a Isus ništa nije skrivio. Dakle, on vidi razliku sebe i Isusa. To je elementarna razlika nekoga tko je otkrio zlo koje je počinio. Druga stvar koju opažamo to da je ovaj koji je činio zlo prepoznao svoje zlo i prepoznao nepoznavanje ovog drugog zločinca i njega kori. Dakle, on je sad čovjek koji pokazuje ne samo da zna da je po pravdi on osuđen, nego prepoznao je pravednost i po toj pravednosti on kaže i ti po pravdi si osuđen i nas dvojica smo to pravedno zaslužili, ali on to nije zaslužio, nije pravedno njemu. Između nas troje on je jedini pravedan koji je razapet protivno svakoj pravdi. Što on radi? On uzima Isusa u zaštitu jezikom. On mu neće moći ublažiti tjelesnu bol, ali mu ublažava psihičko odbacivanje i ublažava mu društvenu odbačenost. Jezik ima čudesnu sposobnost da nekome kažeš ti si u pravu. To iscjeljujuće djeluje. Kad živite s nekim tko vas neprestano optužuje, pa nakon 10 godina nekim čudom kaže oprosti, bio si u pravu. Kao da vas je izliječilo. Dakle, on prvi na Golgoti kaže Isus nije kriv. On ne može puno. Njega neće nitko slušat. Njegova riječ neće značiti nikakvu promjenu na vani. Ali ona u duši Isusovoj ima sigurno učinka. Ali ne samo u Isusovoj duši, nego u njegovoj duši. Kad čovjek izriče pravdu, njegova duša, makar on bio zločinac, počinje iscjeljivati. Evo vam onoga što smo susreli juče. Istina. Upoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. U istinu ulazi to što ja živim i radim. Inače, bez toga ja sam neprestano u laži. Ovaj prvi razbojnik, možda on ne želi ništa loše, ali on ostaje i dalje razbojnik, on ne vidi razliku, on ne vidi pravdu i on nema iscjeljujuće riječi za vlastitu dušu. Ovaj drugi to ima. Još jedna razlika između ove dva razbojnika je da ovaj drugi zna razliku dobra i zla. To je elementarna razlika. On zna što je on zlo činio i zna da Isus to nije činio. I drugu stvar, kroz to zna istinu o samom sebi. Zna tko je. I ne laže samog sebe. I on je realističan. Ovaj prvi je nerealan. Spasi sebe i nas. Ovaj je vrlo realan. Što on kaže? Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. To je vrlo realna molitva. Ne kaže on spasi sebe i nas. On je svjestan, nema ti, dragi moj, spasenja. Mi smo pred smrću i ona će nas zahvatiti i mi smo gotovi. Ali ako smrt nije kraj, sjeti me se u svom kraljevstvu.
On je u mislima prekoračio preko granica ljudskog života i otkrio da izvan granica ljudskog života može biti možda najvažnije. Da se možda može dogoditi nešto najvažnije. I kaže, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. I začudno Isus odgovara. Kad su se izrugivali glavari, ni riječi. Kad su se izrugivali vojnici, ni riječi. Kad je Pilat napisao da je on kralj židovski, ni riječi. Kad se izrugivao prvi razbojnik, ni riječi. Kad ovaj kaže, sjeti me se, on kaže, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. To je silna lekcija za naše molitve, za naš odnos s Bogom. Kad Bog odgovara na naše molitve, kad mi uđemo u istinu, kad priznamo istinu samom sebi, kad su naše molitve realne, kad ne očekujemo nerealno, nestvarno, nerealno, ne umišljamo sebi, kad budemo realni ljudi i kad hoćemo ući u odnos s Bogom, čudo jedno, Bog odmah odgovara. Realno. Izvan svakih očekivanja. On nije molio da bude u raju, nego samo sjeti me se. Izvan svakog očekivanja ovog razbojnika Isus kaže, bit ćeš i ti sa mnom u raju. Najčudesnije kako Bog ulazi u ljudski život kad mi uđemo u istinu. Evo zašto Isus kaže, ostanite u mojoj riječi, spoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Kad Isus govori ovom čovjeku, onda se dogodi iscjeljenje u ljudskoj komunikaciji. Isus je prestao komunicirati jer više nije bilo otvorenosti za komunikaciju. Sad se dogodila na najneobičnijem mjestu, malo pred smrt između razbojnika. Još jedna stvar koja se tiče drugčijeg jezika, tiče se satnika. Kad je satnik vidio što se zbiva, stane slaviti Boga. I kaže, zbilja čovjek ovaj bijaše pravednik. Ponavlja slično kao i ovaj drugi razbojnik, govori o pravdi. Satnik je rimski vojnik koji nema neke veze s Isusom, koji ga nije poznavao, koji je znao kako ljudi na križu umiru, koji ima veliko iskustvo gledanja ljudskih smrti i koji je vidio da Isus reagira kako nitko drugi nije reagirao. On nikad nije susreo nekoga tko bi bio razapet i ne bi odgovorio na poruge ili na dobacivanja ili ne bi molio za milost ili za smrt ili ne bi proklinjao ili ne bi prijetio s križa. Jer kad su ljudi razapeti u krajnjim situacijama, kad više nemaju što izgubiti, onda iz njih izlazi ono što jesu. A ako su bili razapinjanje uglavnom velikim dijelom zločinci, onda ste mogli čuti svega i svačega na križu i to je, oni su računali s tim i rimski vojnici su računali s tim, zato su morali biti brutalni, zato su morali sami biti zaštićeni brutalnošću da ih to ne pogađa, da mogu odspavati noć, da ne misle o tim proklinjanjima ljudi koje su poslali u smrt. I on je bio zatečen, iznenađen kako Isus ništa od toga nije činio, kako nije uzvraćao na poruge, kako su one letjele prema njemu, a on nije uzvraćao i kako je razgovarao sa ovim i kako je možda po svojoj prilici se možda i susreo pogledom s njime. I kad je Isus umro, iz njega izišla proslava Boga. Iz njega izišla zaštita i kaže, čovjek ovaj bijaše pravednik. Dakle, on je na koncu Isusova života prepoznao sve je bilo krivo. Pilat je usudio pravednika i Pilat je to znao. Ovi se izruguju na krivi način. On je prepoznao da je Isus pravedan. Simone Weil
kaže na jednom mjestu da kad pogledam na križ, kaže svaki put kad pogledam na križ, sagriješim zavišću. Ja bih htjela tako umrijeti. To nigdje nisam čuo. Da zavidi Isusu što je tako dao život i što ona to ne može. Ima ljudi koji u trenutku razapinjanja prepoznaju što drugi ne mogu vidjeti. Isusovim učenicima će biti potrebno njegovo uskrsnuće i njegov dolazak nakon uskrsnuća i silazak Duha Svetoga da oni prepoznaju jest, on je Mesija. Ovom rimskom satniku to nije trebalo, on to nije trebao čekati. Za razliku od Isusovih učenika koji su 3 godine slušali, gledali, pratili, bili s njime, ovaj ništa to nije vidio. On je samo vidio smrt i vidio kako umire i to je za njega bilo dovoljno. To je neobično. Neobično je da Luka, pazite, Luka kaže da je na Golgoti slavljen Bog u trenutku kad je Bog ubijen. I proslava Boga nije došla od glavara svećeničkih koji su znali pisma, nije došla od naroda kojima je pismo tumačeno, nije došla od učenika koji su išli za Isusom, nego došla od poganskog satnika. Što Luka hoće reći, Bog nije nestao iz svijeta. On je ostao u proslavi Boga kroz usta neočekivano jednog rimskog poganina. Stoga Luka hoće da naučimo lekciju, ne možete unaprijed znati gdje Bog djeluje. Morate gledati kako Bog djeluje. Ako je Bog slavljen kroz usta jednog satnika, onda je Bog tu, onda Bog djeluje tu. Ne znači da će Bog djelovati uvijek prema službama koje su namijenjene za proslavu Boga. Drugim riječima, mogu zakazati svećenički glavari, ali proslava Boga ostaje u svijetu. Mogu zakazati svećenici, ali ima pogana koji će, kroz čija usta će proslava Boga biti u svijetu. I sad nam Luka kaže da je narod koji je tu stajao, koji je došao na taj prizor, kad je vidio što se zbiva, vraćao se bijući se u prsa. To je sve o narodu što Luka kaže. Bili su tamo, promatrali, kad je sve završilo, vraćali su se ovako kući. Luka hoće reći, nisu nasjeli na poruge glavara svećeničkih. Oni su se izrugivali uzalud. Ostali su prazni. Njihova zavist nije natjerala narod da kažu je, osuđen je, izrugan je, nije on Mesija. Što više, kad je Isus umro, narod se vraćao i kajao. Zašto? Zašto se narod kaje? Oni se nisu izrugivali, oni nisu sudjelovali fizički u ubijanju osuđenih. Vraćaju se kajući se samo zato što su bili tu promatrali. Luka hoće da primijetimo vrlo suptilno da nije moguće biti neutralni promatrač. Kad ti stojiš i promatraš nepravdu, ti na nepravdu pristaješ. Ako nisi nijem, ako šutiš, ako ne reagiraš. Mi možemo reći, ovi su ljudi bili zatečeni, nisu imali snage, možda su se i bojali, ali činjenično oni su sami razumjeli, mi smo nijemo promatrali i to nije bilo dobro. Žao nam je. Drugo što Luka hoće reći, da se oni kaju, da su prepoznali što su pogriješili, da njihovo kajanje već znači oproštenje. To će za Luku značiti, ta isti narod koji se sad pokajao, bit će narod koji će biti spreman primiti Duha Svetoga relativno brzo. Ta isti narod. Glavari se neće pokajati i neće primiti Duha Svetoga. Božja proslava će u svijetu ići mimo glavara svećeničkih, mimo njih. Iće s onima koji su se pokajali. Dakle, na narodu se vidi isto ono što se vidilo na ovom drugom razbojniku. Da se pokajao i da se dogodila promjena.
I ta promjena će biti priprema za ono što se dogodilo kasnije, na koncu za Lukinu drugu knjigu djela apostolskih. Dakle, njihovo priznanje je priznanje krivnje i to je već iscjeljujuće. Ima još jedna grupa koju Luka spominje, a to su znanci i žene koje su išli iz Galileje. One su stajale podalje i gledale sve to i nisu otišli, nisu se kajale. Oni su jednostavno opisani kao svjedoci. Oni se nisu imali zašto kajati. Oni su svjedoci jer su stali uz Isusa, jer su ostali nakon njegove smrti. Njihova prisutnost je iscjeljujuća zato što će oni na neki način biti oni koji svjedoče o tom što se dogodilo. To je okruženje unutar kojega se dogodila Isusova riječ, oče, oprosti im, ne znaju što čine. To je molitva koja je vrlo neobična, to je rečenica koja je vrlo neobična, ona je velika škola praštanja i tu rečenicu nam valja razumjeti. Ova rečenica se nalazi samo u Lukinu evanđelju. Drugi je evanđelisti ne navode. I to što se nalazi samo u Lukinu evanđelju bio je razlog da jedan dio tumača pisma kažu pa možda Isus u nju uopće nije rekao. Možda ju je Luka ili neko kasnije ubacio. I to što je ubačena kasnije vjerojatno je napravljeno sa nakanom, sa nekom namjerom da se skine krivnja s onih koji su krivi za Isusovu smrt. Pa su oni našli načina da u taj tekst ubače rečenicu pa da kažu evo, Isus je molio za one koji su ga osudili, pa nemojte ni vi osuđivati. To je bila jedna pretpostavka koja bi ovoj rečenici oduzela autoritet Isusov i na neki način bila shvaćena kao neka vrsta opravdanja onih koji su sudjelovali u Isusovoj smrti. Crkva nije pristala na takvo tumačenje. Ona smatra da Isus tu rečenicu izrekao i da je ona krupna i velika i važna i da to što se nalazi samo u Lukinu evanđelju ne umanjuje njezinu važnost, da pače ona je samo podcrtava. Koliko god rečenica je bila važna, nju nije lako razumjeti. Zato se mene čini pametnim i nekako moj pristup je takav da najprije pokušavam vidjeti što rečenica ne kaže, da bismo razumjeli što ona kaže. Dakle, Isus ne kaže neke stvari koje bismo mi rekli u sličnim situacijama. To je za nas škola velika, jer mi kada nas neko povrijedi, imamo neke reakcije koje smo malo učinile pobožnima, pa nam se čini da su one dobre reakcije, ali Isusova rečenica to nije, pa je to vrlo velika i važna škola. Prvo što Isus ne kaže, on ne kaže, oče, uzvrati im prema njihovim zaslugama. To mi kažemo. Pobožni katolici, kad nas neko uvrijedi, onda mi kažemo, a ne bi se mi smjeli osvećivati, a dobro, neću, ali Bože, ti vidiš šta je radio, pa mu ti vrati. A onda negdje u podnožju čutim otprilike, možda je Božja ruka teža, bit će bolje da mu on vrati nego ja, a ja ću ostati nevin i neću ništa napraviti, a ako mu on vrati, baš će biti dobro. I mi takve prepoznajemo po reakciji kakva je vaša sada, otprilike, kad se dogodi da se mi sustegnemo od uzvraćanja istom mjerom, jer to se ne bi smjelo dogoditi, ali onda pratimo hoće li nevidljivi Bog njemu uzvratiti, pa recimo negdje tamo mu se ipak dogodi nešto teško i mi to vidimo iz daleka i onda iz nas iziđe ima Boga. E, cijela drama ove priče da kaže to je dokaz da ti ne vjeruješ u Boga. To je dokaz da nisi razumio o čemu se radi. To Isus ne kaže. Oprost nije naslada. Nije naslada nad tuđom nevoljom.
Dakle, mi smo, to psihički može djelovati vrlo olakšavajuće kad vidim da je moj neprijatelj udaren. To je nama lako, to je razumljivo. Ako ti sad navijaš da se Ukrajina obrani i onda vidiš snimku kako netko Ukrajinci ili netko u njihovo ime uništi jedan tenk, imaš osjećaj olakšanja i pravednosti. To je ljudski, to je posve razumljivo. To nama nije ništa neobično. Dakle, mi ne radimo mi nešto neljudski kad kažemo ima Boga zato što je neko od mojih neprijatelja doživio nesreću. Ali to nije Isusova molitva. I nama je važno razumjeti da mi nismo mjerilo za Isusovu molitvu. Naše reakcije pritisnutih ljudi nisu mjerilo njegove molitve. Ona odskače od toga. To je to škola. Jer mi moramo naučiti kako sebe mjeriti njegovom molitvom, a ne njegovu molitvu stavljati u svoje uske granice. Dakle, ne nećemo mi da je to moguće, da je to ljudski, da je to očekivano, nego mi hoćemo reći da se događa nešto puno više, puno dublje, to što mi možda još nismo naučili. Drugo što Isus ne kaže opraštam vam. Viseći na križu, malo prije nego će umrijeti, ne kaže evo sad ću ja otići pa ja vam opraštam. To on to ne kaže. Tko to govori? Oni koji misle da su dobri katolici. Znate kako ono ide, nekoga uvrijedi javno, pa onda te uvrede, možda i nepravedno rečene, idu kroz medije, kroz novine, a onda dođu intervjuirati tog koji je uvrijeđen, pa kažu, evo kako ste vi to doživjeli, a znate, to je nepravedno, ali evo ja sam vjernik, pa ja im opraštam. To otprilike znači ovo. Pogledajte njih što su mene uvrijedili, oni su vam moralna bijeda. Pogledajte mene, ja sam moralno velik i ja im opraštam. Evo, to je otprilike to. To Isus ne kaže. Samo da znamo da njegova molitva ne kaže ja sam moralno uzvišen, oni su moralna bijeda, pa ja vam opraštam. To je za nas velika pouka. I to je jedna od najvažnijih pouka, jer mi imamo nesporazume kad je riječ o praštanju. Mislimo, ako sam ja povrijeđen, moja kršćanska dužnost je da ja to oprostim, pa onda je najbolje da ja odem onome koji me uvrijedio na vrata i kažem, čuj, ja ti opraštam. To je budalasto. To nije pametno, to se tako ne radi. Oprost se ne daje tamo gdje nema molitve za oproštenje, gdje se ne očekuje oprost. Oprost nije trčanje za onim koji me uvrijedio, pa ja kažem, ja ti opraštam. On će kaži, što ti opraštaš? Pa ja se to napravim, ja ću to i drugi put ponoviti. Dakle, nije riječ o tom da mi iskrivljujemo što se događa. Treća stvar koju Isus ne kaže, nju ćete naći pa i javno ispisano na našim zidovima po Hrvatskoj. Ona zvuči otprilike ovako, ovo vam nikad neću zaboraviti ili to vam nikad nećemo zaboraviti. To zvuči nekada oprostit ćemo, ali nećemo zaboraviti ili ostane u kraćoj formuli, to nećemo zaboraviti. To je isto spontana ljudska reakcija. Kad nas neko povrijedi, naša prva reakcija je, to ću ti zapamtiti. Čak i ako ne kažemo dalje što ti mislimo, mislimo otprilike, to ću zapamtiti, pa ako se ukaže prigoda od sad pa da sljedeći 50 godina, onda ćeš čuti moj odgovor. Sad možda nije prigoda, sad možda nemam dobru šansu, ali život je čudesan i neočekivan i on će pružiti prigodu, e tad ću ja znati kako ti uzvratiti jer ću ja to pamtiti. Nećeš nikad biti siguran da ja to neću zapamtiti, da ti neću uzvratiti. Dakle, cijeli život morati paziti na to da ti ja ne uzvratim, a doći će trenutak. To je neka vrsta prijetnje, čuvaj se, to čekat će te moja ruka. To Isus ne kaže, dakle, to nije na Golgoti. I još jedna stvar koju Isus ne kaže on sa križa, ja znam da vi ne znate što radite. Jer vi ne razumijete, vi ste možda malo i glupi. Pa radite nešto što ne znate. Ne, njegova molitva i njegova rečenica nije
vi ste glupi i ne znate što radite. On kaže izravno, oče, oprosti im, ne znaju što čine. Da vidimo što to znači onda. Dakle, to je rečenica koja je upućena izravno kao molitva nebeskom ocu. Zašto je to važno? Zato što smo mi vidjeli da je Isus u ljudskoj mjeri obavijen porugama. To je cijeli balon od poruga u kojem je on utopljen. Ljudski nema izlaza. On ljudski nema nikakvog izlaza. Ali to da on probija jednom jedinom riječju kroz ljudsko nasilje i kaže oče, to znači nebesa su otvorena svakom čovjeku u svakom trenutku kad god hoće netko uspostaviti odnos sa nebom, sa nebeskim ocem. Ta njegova molitva, oče, oprosti im, ne znaju što čine, pokazuje da nema nitko ljudsku moć smanjiti Božju prisutnost u ljudskom životu. Znači, to je molitva upućena ocu i to je za nas uputa da svatko u svako vrijeme, u bilo kojem trenutku može uputiti molitvu nebeskom ocu. Za koga Isus moli? On moli za ljude koji sudjeluju u to u njegovom ubijanju. To su Pilat, to su vojnici, to su glavari svećenički, to je narod, to su promatrači, to su dakle svi oni koji su sudjelovali na neki način u Isusovom ubijanju. Pa ipak nema uvoda, nema reakcija, naoko se ništa ne događa. Ovo što mi vidimo, to je molitva upućena ocu, upućena onima koji ga ubijaju i koji se s njim izruguju. On je izložen i on moli za njih, ali on zna nešto što ti ljudi ne znaju. Jer on kaže, oprosti im, ne znaju što čine. To znači, Isus zna nešto što ovi koji sudjeluju u njegovoj smrti ne znaju. Što je to? To je ključ. To je ključ da mi razumijemo Isusovu molitvu. Kad mi čujemo sad tekst iz Lukina evanđelja koji je napisan malo ranije, na početku evanđelja, bit će nam jasno što Isus zna, što oni ne znaju. U 4. glavi Luka kaže, Isus se pun Duha Svetoga vratio s Jordana i Duh ga 40 dana vodio pustinjom gdje ga iskušavao đavao. Tih dana nije ništa jeo, te kad oni istekoše, ogladnje. A đavao mu reče, ako si sin Božji, reci ovom kamenu da postane kruhom. Isus mu odgovori, pisano je, ne živi čovjek samo u kruhu. I povede ga đavao na visoko, pokaza mu odjednom sva kraljevstva zemlje i reče mu, tebi ću dati svu ovu vlast i slavu njegovu, jer je meni dana i komu hoću dajem je. Ako se dakle pokloniš predamnom, sve je tvoje. Isus mu odgovori, pisano je, klanjaj se gospodinu Bogu svome i njemu jedinome služi. Povede ga u Jeruzalem i postavi na vrh hrama i reče mu, ako si sin Božji, baci se odavde dolje, da pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe da te čuvaju i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Odgovori mu Isus, rečeno je, ne iskušavaj gospodina Boga svojega. Pošto iscrpi sve kušnje, đavao se udalje od njega do druge prilike. Kad je druga prilika? Na Golgoti. Što se događa na Golgoti? Iste riječi, isti ton, isto usmjerenje. Ako si sin Božji, spasi samog sebe. Mi se dopažamo riječi koje govore glavari svećenički, koje ponavljaju vojnici, koje ponavlja jedan od obješenih, nisu njihove riječi. Isus ih je sam čuo u pustinji kad je bio sa napasnikom. Nitko od njih nije bio u pustinji. On je točno čuo što napasnik govori. I na Golgoti oni svi ponavljaju iste napasnikove riječi. A da to nikad nisu znali čije su riječi. Oni ne znaju što oni govore. Oni govore vražje riječi. Ne znaju kako su ušle u njih. Ne znaju kako ih izgovaraju. Ali Isus je čuo vraga da to govori i čuje njih da to ponavljaju. Što Isus opaža? Oni nisu svoji. Oni ne govore svojim jezikom. Oni su zarobljeni ljudi. Oni nemaju slobode. I njegova silina, da on koji je fizički zarobljen, je slobodniji duhom od njih, moli za njih,
moli Oca Nebeskog da ih iščupa iz vlasti koja ih drži zarobljene, koja ih sili da govore riječi koje nisu njihove. To je nečuveno. Toga nema nigdje. Ta razlika u njegovoj slobodi dok je prikovan i njihova sloboda koja je izgubljena, njihovo ropstvo kojega nisu svjesni, pokazuje da on koji je uzdignut sa zemlje vidi više i bolje od njih, koji misle da znaju više, da mogu više, da imaju više u ruci, niš ne znaju ni o sebi ni o njemu. To je čudesno. Znači, oprost je trenutak u kojem žrtva zna više o svojim počiniteljima nego što počinitelj zna o sebi i žrtvi. To je uvijek tako. Žrtva može oprostom puno više. Za oprost je potrebno puno više snage nego li za nasilje. Netko tko je pogođen nasiljem lako uzvrati istom mjerom. Ali netko tko je pogođen nasiljem treba silnu snagu duha da ne uzvrati istom mjerom i da uzvrati dobrotom molitve za onoga koji je zarobljen nasiljem. To ono što Isus čini, to je ono što mi možemo dobiti od njega. Zato je nama ta škola važna. To ljudski je nemoguće. Ali nam je važno razumjeti što znači ova Isusova molitva. I sad nam postaje jasno koji je učinak te molitve. Ništa se nama nije promijenilo. Ali ta molitva ima silnog učinka na Isusovu nutrinu. On zna istinu. On zna istinu o sebi i o raspetim drugima i onima koji se izruguju s njime. On je u istini. I on je istinom zaštićen od zla. Zato će se moći dogoditi uskrsnuće. Jer on je nasiljem ubijen, ali nasilje nije njega osvojilo. Sve nasilje koje je palo na njega kao da je izgorjelo. I zato će moći uskrsnuti. Jer uskrsava samo dobrota, zlo ne može uskrsnuti. To je razlika od našeg shvaćanja u svijetu i razlika od onoga kako Biblija shvaća. Mi u svijetu mislimo da zlo uvijek iznova uskrsava. Sadašnji rat je uskrsnuti prošli rat. Ili vampir kojega ubiješ nakon 3 dana iziđe vani pa te onda još više prijeti. Mi neprestano mislimo da zlo uskrsava, da zlo ima sposobnost vratiti se u život. Golgota je jasna slika da uskrsava samo dobrota. Ništa od zla neće uskrsnuti, uskrsnuće dobrota koja je Isus sam. I samo će dobrota dobiti novu šansu za život. Zato nam je molitva oproštenja važna, jer molitva štiti moje srce da ne umre, da ne potpadne pod smrt, da ne potpadne pod grijeh, da ne potpadne pod vlast vraga, da tako kažem, da ne potpadne pod obmanu vražiju, pod to da počnem govoriti riječi koje nisam promislio, da govorim jezikom koji nije moj i da činim nasilje misleći da mi je to opravdano i da imam pravo na takvo nešto. Evo, nekako smo došli do tog razumijevanja ove Isusove molitve i mi znamo da je to sjajna točka na mraku Golgote. Znate da je pomračilo se sve, svijetlila je jedino Isusova rečenica o oproštenju i svijetlio je satnik kao proslava Boga. To su dva svjetla kad se kozmos smračio i mi ta dva svjetla možemo koristiti za sebe. Kad god smo povrijeđeni, imamo pravo doći pred križ, gledati u svjetlo Isusove molitve i pustiti je da ona postane naša molitva. I možemo, ako imamo snage, doći blizu satniku i naučiti od njega kako se i kad se događa nepravda može slaviti Boga. Te dvije stvari, učiti opraštati od Isusa i učiti slaviti Boga u velikoj muci, su dva kanala kroz koja povrijeđeni, izranjeni ljudi mogu naći iscjeljenje i spasenje. To je važna škola na Golgoti. Mislim da je važna za svakog od nas. Svatko od nas zna s čim se muči, ali svatko od nas ima pravo doći na Golgotu. Ukoliko ne znam kako bih molio, mogu doći i pretvoriti Isusovu molitvu u svoju
ili jednostavno boraviti u toj blizini ili učiti kako se slavi Boga na Golgoti, u trenutku muke. Otvarati oči za ono što je dobro, gdje se dogodio veliki mrak, veliko zlo. To je naučio satnik, mi možda možemo od njega učiti. Evo, završimo kratkom molitvom, vrijeme nam je isteklo. Imamo vrijeme za pauzu. Možete sjediti, ostanite sjediti, samo ćemo se kratko pomoliti. Ja bih volio, bit će vam možda zgodnije da zatvorite oči. Da možemo sabrano stati na Golgotu, otići na to mjesto ljudske nepravde i patnje i muke i Isusovim očima vidjeti da svi oni koji sudjeluju u tome to čine kao zarobljeni ljudi. Kao ljudi kojima vlada netko zao, nevidljiv, gotovo neprisutan, ali koji je ovladao njihovim umovima, njihovim odnosima i njihovim jezikom nadasve. I mi možemo promatrati koliko slobode ima u Isusu u trenutku njegove velike muke. Slobode duha, slobode razumijevanja drugih, razumijevanja čak svojih neprijatelja i koliko je to superiornije i više od svih drugih pokušaja da se na nasiljem odvrati istom mjerom. Gospodine Isuse, mi te molimo da u tvojoj blizini možemo ući u tvoju školu, slušajući tvoju molitvu, te naučimo sami moliti, te naučimo kako postajati slobodni, kako izgovarati riječi koje dolaze iz dubine srca, kako vidjeti istinu o sebi i istinu o svojim neprijateljima i kako pronaći ulaz u proslavu nebeskog Oca. Zahvaljujemo ti za to što si ti za nas napravio i za to što nas ovim čudesnim, jednostavnim riječima evanđelista Luke želiš naučiti praštati sve povrede i slaviti nebeskog Oca. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Nauči nas, Gospodine, praštati kao što si ti oprostio nama. Nauči nas, Gospodine, ljubiti kao što si ti ljubio nas. O Isuse, O Isuse, smiluj nam se. O Isuse, O Isuse, O Isuse, O Isuse, smiluj nam se.